sada ćemo do Šibensko-kninske županije, odnosno do otoka Murtera, odnosno u podmorje istoga otoka. Petar Mikulićin reći će nam više o čišćenju podmorja. Pa želimo ti dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro iz Murtera, gdje je jutros iznimno živo. U Murteru i Betini organizirana je akcija Zajedno za čišći Jadran. Organizira je udruga Argonauta, zato je sa mnom u društvu njena razvojna direktorica Ivona Jadrić. Ivona, evo, jutros čistite Murtersko podmorje. Tako je. Ova akcija je dio, znači, akcije koja je već započela Zajedno za čišći Jadran, gdje smo prije 3 tjedna na lokacijama u Korčuli, Splitu i Zadru već imali 3 akcije čišćenja. Onda nastavljamo danas tu kao domaćini u Murteru. Ugostili smo 3 ronilačka kluba, UPA Rostrum iz Splita, Sveti Roko iz Bibinja i ronilački klub iz Korčule. I s nama su i naši domaćini, novoosnovani klub ronilački klub Murter Kornati iz Murtera. Koliko je danas uključeno ronioca u ovoj akciji? Znači, danas imamo 50-ak ronioca i još 20-ak volontera koji su nam pomagali sa obale i sa kopna, iz brodova i sa obale. Tu su uključene još naše lokalne udruge Latinsko Idro i Betinska Gajeta. Već ste rekli, ovo je nastavak akcije čišćenja. Koji su rezultati do sad postignuti? Imate li neke brojke? Koliko je otpada iz mora izvađeno? Evo, pošto se Hramina, ova lokacija, naša Murterska lučica, redovito čisti, nije velika količina otpada, ali eto, zato što redovito čistimo. Gotovo svake godine je barem jedna akcija sa 20-ak ronilaca, pa eto, trebamo biti zadovoljni da nema puno otpada u moru. Čišćenje podmorja zapravo je samo jedna od aktivnosti udruge Argonauta. Tako je, mi smo udruga za zaštitu prirode i okoliša i promicanje održivog razvoja i tu spada širok spektar djelatnosti, a najaktivniji smo upravo u edukaciji vezano za prirodu i okoliš svih ciljnih skupina, najviše djece i mladih. Udruga Argonauta provodi različite projekte, edukacijske programe. Tako je, osim edukativnih projekata, sad najnoviji projekt koji smo započeli u lipnju zove se Društveni centar Jedro, okuplja sve naše lokalne dionike, udruge i našu općinu Murter Kornati, u sklopu kojeg ćemo adaptirati prostor potreban za rad udruga i dalje razvijati naše programe koje nudimo za korisnike, a također i strateško planirati neke javne prostore u Murteru. Ivona, hvala na razgovoru. Hvala što nas pratite. A mi vas pozdravljamo iz Murtera, čije će podmorje nakon ove akcije, nadamo se, biti još čišće.